Iako polugodišnje izvješće za područje Tuzlanskog kantona ukazuje da je broj kaznenih djela koja su počinili maloljetnici u blagom padu, ubojstvo koje je izvršio maloljetnik u Živinicama prije nekoliko mjeseci, a posebno prekjučerašnji pokušaj ubojstva u Tuči, učenika osnovne škole Bukinje upozorava da se mora mnogo više raditi na prevenciji maloljetničke delinkvencije. To ne bi trebao biti samo zadatak policije i tužiteljstva, nego obitelji, škole i lokalne zajednice, jer je dječak od 13 godina udario godinu mlađeg učenika nožem u grudi. Čak je i krv je nešto što se nikada ne bi trebalo vidjeti u školskom dvorištu, ali tako je bilo u Bukinju. Mještani su zabrinuti, pozivaju da se svi više okrenemo djeci. Da razgovaraju s djecom, nema šta drugo. A malo li direktor, malo da ono roditeljski sastanak obave. Da zovu roditelje, da nas roditeljima razgovaraju. Trka za preživljavanje, da oni manje i brinu za svoju djecu. I ostaju sami. Ostaju sami, rješavaju svoje probleme kako znaju. U aprilu otvoreni disciplinski centar za maloljetnike u Tuzli čeka da počne raditi s prva dva maloljetnika upućena sudskom odlukom na prijedlog kantonalnog tužiteljstva. Uskoro će se broj povećati. Za upućivanje 4 maloljetnika. U narednom periodu, nakon što nadležni sudovi za maloljetnike završe, odnosno ukončaju pripremne postupke, će biti upućen veći broj prijedloga za upućivanje maloljetnika u disciplinski centar. Paralelno se dogovaraju i preventivne akcije, jer broj težih krivičnih djela opominje. Nažalost, svjedoci smo posljednjih tragičnih događaja sa nesagledivim posljedicama u kojima učestvuje sve više mladih osoba, čak i ispod 14 godina starosti, što nam potvrđuje i posljednji događaj u osnovnoj školi Bukinje. Zajedno sa predstavnicima MUP-a Tuzlanskog kantona i to konkretno odjeljenjem za borbu protiv maloljetničke delikvencije i Birom za ljudska prava iz Tuzle, mi smo krenuli jedan kontinuirani proces radionica i predavanja u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona. Vrijeme se ne smije gubiti. Teško ranjeni dječak od 12 godina srećom je van životne opasnosti. Ali ne bude li ova gorka opomena i početak sveopće hitne akcije, mogle bi opet presuđivati čakije sa još tragičnijim posljedicama.